najavu predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragana Čovića o tome da će se ključni sastanci o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine održati u iduća dva tjedna, iz drugih stranaka nisu potvrdili. Skoro svi, osim Čovića, stava su da će do izmjena ovoga zakona biti teško doći. Samo funkcioneri HDZ-a Bosne i Hercegovine očekuju realizaciju izjave Dragana Čovića. U prvom redu parlamentarci iz ove stranke očekuju i da se baš njihovi prijedlozi nađu na dnevnom redu parlamenta. Ja očekujem prije svega izmjene izbornog zakona. To od ovog trenutka radi interesovna parlamentarna skupina. Opcije koje smo ponudili također ću vam poznate i ja očekujem jednostavno da nešto od toga dođe u parlamentarnu proceduru. Lazar Prodanović, član interresorne radne grupe, ne dijeli Lovrinovićev optimizam. Sve je moguće ako postoji politička volja, ovog momenta ne postoji u dovoljnoj mjeri. Čović je inače preveliki optimista, ocijenio je to lider DF-a Željko Komšić. Posljednje Čovićeve izjave Komšić vidi kao jednu vrstu pritiska. Prije svega na SDA i SBB da mu se izađe u susret i tako da kažem indirektno prijeteći čak neodržavanje izbora 2018. ili što je izvjesnija varijanta ako mu se ne budu sviđali izbori 2018. a ne bude promijenjen izborni zakon blokadom formiranja vlasti nakon tih izbora. Stava je i da SBB i SDA ne bi trebali popustiti zahtjevima HDZ-a. Ja mislim da to ne smiju uraditi jer time definitivno stavljaju pečat na cijepanje zemlje. Velikih promjena Ustava neće biti jer nije moguće postići dvotrećinsku većinu, smatra to Mladen Ivanić. Zato, kaže on, ne postoji mogućnost reorganizacije države poput Nezavisne Republike Srpske ili trećeg entiteta. Nisam baš siguran da će prvo uspjeti riješiti izborni zakon. Nisam siguran da će riješiti Mostar. Posebno je nerealan treći entitet sa jedinicama na teritoriju Republike Srpske, ističe Ivanić. I prvi čovjek vlade Hrvatske dao je punu podršku Čoviću, ocijenivši da je inicijativa za izmjene izbornog zakona pokrenuta na vrijeme. Sasvim otvoreno govoreći stav vlade Republike Hrvatske, moj osobni je da trebamo pronaći rješenje u kojem će Hrvati kao konstitutivni narod, kao narod kojim želimo punu ravnopravnost, biti u poziciji da bira svog legitimnog predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i vjerujemo da će i drugi akteri do kraja shvatiti logiku i duh Daytona. A predsjednik SDA istakao je da se od Bošnjaka očekuje da pomognu Hrvatima, te da je to moguće uz preduslov da se prestane pričati o novim podjelama u zemlji i novim entitetima.